Poštovani gledatelji, dobar večer. S nama je večeras sudac i zamjenik predsjednika Vrhovnog suda, Marin Mačela. Dobar večer i vama, gospodine Mačela. Dobar večer. Prije razgovora slijedi kraći uvodni prilog, pa pogledajmo. Hrvatski građani pravosuđu ne vjeruju, a povjerenje se iz godine u godinu smanjuje. Posljednje istraživanje Eurobarometra Pravosudni semafor Hrvatsku stavlja na uvjerljivo zadnje mjesto u Europskoj uniji, jer samo 18% građana u potpunosti vjeruje, dok ih više od 3/4 vjeruje samo donekle ili uopće nema povjerenja u hrvatsko pravosuđe. Brinu i trendovi, jer je prije 2 godine broj onih koji su imali povjerenja u pravosudni sustav bio 30%, a lani 25%. Lošoj percepciji pravosuđa nesumnjivo doprinosi dugotrajnost sudskih postupaka, neujednačena i ponekad čudna sudska praksa, ali i postupci pojedinih sudaca, ne samo u sudnici, već i izvan nje. Svoje nezadovoljstvo pravosuđem javno iznose i najviši državni dužnosnici poput predsjednice Republike, koja misli da bi pravosuđe prije svega trebalo slušati narod, ali i obični građani koji nezadovoljni sudskim odlukama, primjerice u slučaju grupnog silovanja u Zadru, javno prosvjeduju. Javnost je posebno osjetljiva na slučajeve dugotrajnog neprocesuiranja ratnih zločina, a činjenica da će se neki sudski procesi koji traju desetljećima morati ponavljati samo zato jer su neki suci unaprijeđeni u suce Visokog kaznenog suda, dodatno narušava povjerenje u cijeli sustav. U ne baš čestim istupima iz pravosuđa odgovaraju kako je riječ samo o percepciji i nedopustivoj medijskoj histeriji, jer broj neriješenih predmeta iz godine u godinu pada, kvaliteta sudovanja raste, a suci se samo drže zakona i opiru političkim i drugim pritiscima. Evo, gospodine Mačela, za početak još jedno istraživanje predstavljeno jučer u okviru Međunarodnog tjedna svijesti o prevarama. Dakle, čak 70% studenata kao glavni uzrok korupcije vidi u nedjelotvornom kaznenom progonu. Je li ovakav dojam utemeljena činjenica? Pa, djelomično je, ali ja ipak mislim da u većem dijelu nije. Mi ovdje govorimo o dojmu, a dojam bi se trebao zasnivati na istini, odnosno na nekakvim stvarnim pokazateljima. Meni je sasvim jasno da dojam nije loš i sasvim je jasno da tome doprinosi i neki postupci i neki suci koji se možda u nekim postupcima ne snalažde i nekakva ponašanja koja nisu primjerena sucima. To je sasvim jasno. Međutim, s druge strane imamo stvarne pokazatelje koji jasno pokazuju da se iz godine u godine smanjuje broj neriješenih predmeta, da svake godine dolazi 1.200.000 predmeta na sudove, da sudovi rješavaju više od onoga što dolazi i ja mislim da u posljednjih 7 godina smo smanjili broj neriješenih predmeta sa nekakvih 700.000 na ispod 400.000. Vrijeme trajanja postupka se jednako tako skraćuje i mislim da sada prosječni postupak traje negdje oko 130 dana, a više od 50% predmeta se rješava unutar 1 godine. No, međutim, ima onaj podatak ili točan da ima 10.000 postupaka starijih od 10 godina? Nisam siguran je li ih ima 10.000, ali ih ima previše. Jer postupak koji traje dulje od 10 godina naravno da nije dobar. Sad, zato postoje razno razni razlozi. Oni, i teško ih je opravdati. Ja ne mogu sad, nerazumno je zašto postupak mora trajati 20 godina. Tu sad postoji jedan čitav, kako se to kaže, konglomerat činjenica i objektivne i subjektivne naravi. I sigurno je da tu ima prostora za poboljšanja i sigurno je da će Vrhovni sud Republike Hrvatske s te strane napraviti sve što može. Poseban problem u kaznenom postupku su duljina trajanja postupka za ratne zločine. Ne govorimo o procesuiranju, to je stvar državnog odvjetništva, govorimo o trajanju postupka. Mi imamo u raspravama, dakle, predmeta ratnih zločina koji su raspravi, 108 trenutno. I oni traju jako dugo, predugo, iz razno raznih razloga. Jedan od razloga je što kada smo mi krenuli u ta suđenja za vrijeme rata, onda su ona bila većinom suđenja u odsutnosti, gdje je po 20 ili 30 optuženika suđeno, a imali su samo jednog branitelja i onda je utvrđeno da su naravno ti postupci bili ispod svakog europskog standarda. Onda su nam rekli ne možete suditi u odsutnosti na takav način, morate dopustiti da se ponove ta suđenja čak i onda ako optuženog nema,
da se ta suđenja ponavljaju i mi smo onda u nekoliko izmijenili zakon, međutim sad smo upali tako, kako bih to rekao, jedno vrzino kolo gdje mi sud znamo gdje se nalazi optuženi, dakle ili u Bosni i Hercegovini ili u Srbiji ili negdje drugdje, mi sudimo, on zna ili oni znaju da suđenja teku, međutim nisu naravno na raspravi i donese se presuda, ona postane pravomoćna i onda on podastri recimo nekakav novi dokaz i onda se sad treba razmatrati je li to suđenje kreće iznova ili ne kreće iznova. Na Županijskom sudu u Osijeku je trenutno optuženo 196 optuženika za ratne zločine. 192 su nedostupna. Tu se naravno postavlja uopće pitanje smisla takvog suđenja. I ti postupci naravno... Ima li to uopće smisla po vama? Čujte, mi moramo završiti te predmete. Mi smo sad počeli sudovi su počeli raditi da se ta suđenja, da se ipak provedu ta suđenja u odsutnosti. Jer neka će završiti, postaće pravomoćna, pa možda neće biti obnovljena. A neka će možda biti obnovljena. Ali je ne samo zbog dojma, nego ponajprije zbog zakonitosti i vjerodostojnosti sudbene vlasti, ti postupci trebaju biti završeni i nije lijepo vidjeti da postupak za ratne zločine traje 2 ili 3 tisuće dana. To... Kad već spomenjete to, imamo sad jednu dosta čudnu situaciju. Dakle, u slučajevima, u slučaju Glavaš, u slučaju dakle, bombardiranja Zagreba Jastrebarskog, naime, radi se o nečem što je laicima potpuno neshvatljivo, dakle, groteskno. Dakle, ti bi se postupci trebali ponoviti samo zato jer su suci koji su ih vodili do sad imali ambiciju da budu suci Visokog kaznenog suda i zbog njihove ambicije da budu unaprijeđeni na neki način, postupci se moraju početi raditi od početka. Nije to suludo? Ja znam da to izgleda tako. Međutim, mi moramo sad voditi računa o tome da ne možemo sucu sprječavati napredovanje zbog toga što on vodi nekakav predmet. Možda tu postoji nekakvo rješenje da taj sudac završi predmet, pa da onda pređe na sud, iako je donesena ova odluka, mora se vidjeti, ne znam šta će Državno sudbeno vijeće tu napraviti, ali ja se slažem da to ne izgleda dobro. Takvih situacija je vrlo mala. Vrlo mala. Međutim, kada se u medijima govori makar i o jednom i o dva predmeta i kada se to stalno ponavlja, onda naravno da to ne izgleda dobro. Da, zar ne bi bilo logičnije da oni stupe na novu dužnost nakon okončanja sudskog postupka? To bi bilo logičnije, samo sad treba vidjeti može li Državno sudbeno vijeće na temelju sadašnjih zakonskih propisa o imenovanju i napredovanju donijeti takvu odluku. Da, jedan drugi slučaj, ja znam da vi nećete i ne možete komentirati, dakle, ali moramo ga spomenuti, to je slučaj Horvatinčić, dakle, osuđen, oslobođen, osuđen, da bi se sad ispostavilo da će najvjerojatnije trebati ponovo organizirati suđenje, jer je neko propustio voditi računa od nadležnosti suda. Tko će odgovarati za to? Ja bih bio vrlo oprezan s ovim najvjerojatnije. Mi ne znamo što će biti. Ja znam da je objavljeno navodno, a onda su neki mediji prenijeli kao da je to gotova stvar. Tu moramo vidjeti što će sud donijeti, kakvu će odluku donijeti. Po kojem će, ja bih rekao, pravnom shvaćanju ili pravnom razmišljanju sud postupiti. Tko tu ima zadnju riječ? Tu zadnju riječ ima Županijski sud u Zadru, jer je on drugostupanjski i on, njegova odluka, ovisno o tome kakva će odluka biti, ako potvrdi ili preinači, onda je pravomoćna, onda su mogući izvanredni pravni lijekovi, a ako ukine, onda ćemo vidjeti što će biti, odnosno predmet će onda vjerovatno raditi sud za koji Županijski sud u Zadru odluči da će raditi. Ja se slažem da taj postupak traje predugo, to je sasvim jasno, jer su dvije prvostupanjske u tom predmetu donesene. Da. Međutim, mi moramo poštivati proceduru. Mi moramo poštivati proceduru i u situacijama kada se naprave pogreške, one moraju biti popravljene. Je li to i ova situacija? To ćemo tek vidjeti kad Županijski sud donese svoju odluku. Ja mislim da je malo ishitreno i nedobro objavljeno šta će navodno biti doneseno. Jer to stvara
jedno okruženje u javnosti da se onda očekuje takva odluka. A suci ne smiju donositi odluke koje javnost očekuje. I sad se naravno može postaviti pitanje što će biti ako doista bude donesena takva odluka, i što će biti ako neće biti donesena takva odluka. Kako god da bilo, to za sud pod navodnicima neće ispast dobro, jer će onda i jedni i drugi imati argumente da kažete, evo vidite, zbog toga što je to pisalo, je sad takav ishod. A to nije tako. Kad već spominjete javnost, puno se buke diglo oko takozvanog zadarskog slučaja i reći ću navodnog silovanja, jer mi zapravo još nemamo ni proces, ni pravomoćnu presudu. Vi ste upozorili na medijsku histeriju. Kako u tom kontekstu zapravo gledate na odluku Ustavnog suda koja tvrdi da su zapravo, dakle, određivanjem istražnog zatvora prekršena prava osumnjičenika? Koliko sam ja vidio, a vidio sam samo priopćenje Ustavnog suda Republike Hrvatske, a ne i obrazloženje, jer obrazloženje nisu objavili zato što je postupak tajan. E sad, bilo bi idealno da i mediji nisu objavili nikakve informacije o tome jer je postupak tajan, jer bi se i mediji trebali držati zakona. Jer ako zakon kaže ne smije se iznositi u javnosti, ako je nešto tajno, onda se to ne smije iznositi u javnosti. Međutim, taj duh je izašao iz boce i sad se moramo s njim nositi što god on radi u našem okruženju. Mi ćemo vidjeti što će biti na kraju. I Ustavni sud je rekao da će obrazloženje objaviti tek kad postupak bude okončan. Ono što se desilo, a to je sigurno histerija, jer je sad došlo do jedne apsurdne situacije. Dakle, svi su se digli na noge i počeli pričati što bi sud trebao raditi nakon što sudac istrage nije donio rješenje o određivanju istražnog zatvora. Kada je drugostupanjsko vijeće, dakle izvanraspravno vijeće županijskog suda, donijelo rješenje o određivanju pritvora, onda se sve stišalo. Nakon, ja mislim, 2 ili 3 tjedna su oni svi pušteni na slobodu. I sad ništa. Sad se više niko ne buni. Prema tome, meni se čini da u ono doba, dakle, kada se digla ta sva javnost na noge, mislim da je to bilo kontraproduktivno za žrtvu, jer se žrtvi napravilo nešto što sigurno nije dobro, a to je da su predstavnici medija hodali po tom mjestu i tražili žrtvu, nastojali razgovarati sa svima živima i to nikako nije dobro za zaštitu žrtve. Prekršila se pretpostavka nedužnosti u odnosu na osumnjičenike i vjerodostojnost postupka je dovedena u pitanje. No, međutim, imate li vi zapravo javnostima, ja osobno imam dojam, da je određivanje istražnog zatvora dosta, dosta proizvoljno. Dakle, u isto vrijeme imamo slučaj jedne tuče ispred hotela Esplanade, gdje je jedan od sudionika tuče dobio odmah mjesec dana istražnog zatvora. Naravno da se javnost pita, ovdje imamo slučaj, dakle, navodno grupnog silovanja, ovi šeću na slobodi, a ovaj odmah ide u rešt. Zašto se ne ujednači ta praksa? Mislim da je ta praksa ujednačena jer je, koliko sam shvatio iz onog svega što je objavljeno u medijima, i jedan i drugi, jedna i druga situacija je istražni zatvor određen zbog takozvanih koluzionih razloga, to jest mogućnost utjecaja na svjedoke ili na istraživanje. Kako može postojati utjecaj na svjedoke kad imate nadzorne kamere? Pa vidite što se dogodilo. Mogu utjecaj. Kako? Da, dobro. Nije sve pokriveno nadzornim kamerama na svu sreću. Prema tome, čim prestanu ti razlozi, prestali su razlozi za određivanje istražnog zatvora i onda osumnjičena osoba ide van. I to je tako. To nisu jedine situacije. Takvih situacija ima mnogo. Da. No da se vratimo samo i ovoj percepciji, dakle, pravosuđa. Koliko vidim, vi dosta sumnjate u rezultate tih anketa. Namjeravate li možda napraviti vlastito istraživanje pa da vidimo na čemu smo? Namjeravamo napraviti vlastito istraživanje i idemo sa tim istraživanjem. Najprije idemo u takozvanoj stručnoj javnosti jer smo sastavili jedan anketni upitnik koji ćemo onda zamoliti državne odvjetnike i odvjetnike, dakle i Hrvatsku odvjetničku komoru i državne odvjetnike, da ispune tu anketu. Biće, ja mislim, jedno 21 pitanje da se vidi gdje oni vide najveći problem.
i najveće nedostatke vezano uz funkcioniranje sudbenog sustava. A mnogo ovih istraživanja, onda ćemo nakon toga vidjeti kako bi tu anketu mogli napraviti u odnosu na javnost. Za to treba novaca, a to je kod nas uvijek problem. Za ovo što se tiče državnih odvjetnika i odvjetnika, mi ne trebamo puno novaca, jer ćemo, mislim da ne trebamo gotovo ništa, jer ćemo to raditi u suradnji s Pravosudnom akademijom. A međutim, mnogo tih anketa uključuju i Transparency International. I sve ovo se temelji na dojmu. Dojam se stvara time što se ili osobno nešto doživljava, ili vam netko nešto priča, ili vam netko nešto stalno ponavlja. A mislim da kod nas veliku ulogu u dojmu o negativnosti u pravosuđu se stvara na tome zato što se stalno jedni te isti predmeti ponavljaju u javnosti. Ne kažem da su novinari krivi, iako nekad jesu, jer nestručno komentiraju, ali ako se mnogo puta nešto ponavlja, onda naravno da ljudi to prihvaćaju kao tako. S druge strane, imamo jedno istraživanje koje je rađeno isto vezano uz korupciju, gdje je pitanje bilo: smatrate li da je pravosuđe u vašoj državi korumpirano? Ja ću vrlo kratko ponoviti ono što sam već rekao. U Hrvatskoj 74% je reklo da smatra, jednako, slično kao i ovi studenti. U Švicarskoj 12% reklo, a u Velikoj Britaniji 20%. Dakle, iduće je pitanje bilo: jeste li vi ili netko koga znate ikad dali mito u pravosuđu? U Švicarskoj je 6% odgovorilo. U Engleskoj 12%, a u Hrvatskoj 3%. Prema tome, to je isto tako nekakav pokazatelj, gdje su isti oni ljudi koji su tvrdili da smatra da je pravosuđe korumpirano, samo 3% njih je reklo da ne znaju nikoga i da oni nikad nisu dali nikakvo mito u pravosuđu. No, kako javnost može reagirati kad jedan, recimo, od naših dosta utjecajnih, poznatih odvjetnika u slučaju Agrokor mrtav hladan kaže to je onako proces koji minimalno može trajati 20 godina? Kakav dojam može imati običan čovjek? U čemu je onda uopće smisao? Dakle, pa nećemo svi živjeti ko Josip Manolić, kojem želim budućeno dobro zdravlje, ali ipak dio tih ljudi će jednostavno umrijeti prije nego proces završi. Naravno da nije dobro da postupci dugo traju i za to ja ne znam koliko će taj postupak trajati. Postoji nekoliko činitelja zašto postupci dugo traju. Jedna stvar je zakon, jer zakon predviđa određeni postupak i taj postupak se mora poštivati. Dakle, ne može se izaći izvan ili unutar tog postupka. Drugi razlog što su ti predmeti uvijek složeni. To nisu jednostavni predmeti, to nisu redovni predmeti i to nisu prosječni predmeti. Tu je više optuženih, tu je više desetaka tisuća stranica predmeta. To sam vas upravo, gospodine Mrčela, htio pitati. Je li baš nužno 70 tisuća stranica da sadrži optužnica? Dio odvjetnika koji imaju dosta iskustva kažu to je 90% nepotrebno za sam proces. U svakom sudskom postupku, a osobito u kaznenom, se na kraju treba svesti čitav problem na jedno ili dva pitanja na koje će odgovor biti da ili ne, može ili ne može, smije ili ne smije. Dakle, to je u svakom kaznenom postupku. U nekim postupcima, ja bih rekao u većini postupaka, u velikoj većini postupaka, do tih odgovora se dođe brzo. Međutim, u ovakvim postupcima gdje je 70 tisuća stranica, naravno da to ne može biti tako. Ja bih volio, odnosno suci bi voljeli, kada bi činjenični opisi bili kraći, kada bi optuženja bila takva da bi bila konciznija i da bi sadržavala manji broj osoba. Međutim, to nije uvijek moguće. To nije uvijek moguće. Državnog odvjetnika veže načelo legaliteta i on mora optužiti osobu za koju smatra da je osnovano sumnjiva da je počinila neko teško kazneno djelo. Za lakša kaznena djela on ima više, kako se to kaže, manevarskog prostora. Ali za teža kaznena djela on mora to, ja bih rekao, slijepo slijediti. Međutim, i u toj situaciji se meni čini da postoji nekakav mogućnost
za napredak i za postoji mogućnost da se te stvari učine jednostavnijim. To nije samo stvar državnog odvjetnika, to je stvar i suca. Jer sudac u tom postupku mora raditi na taj način da radi djelotvorno, odnosno pokušati napraviti nekakav plan raspravljanja, pa da se kaže imam 100 svjedoka, svaki tjedan ću ispitati toliko i onda odrediti jedno vrijeme u kojem će onda svi znati i stranke u postupku i svjedoci i šira javnost da će taj postupak trajati određeni broj mjeseci i da će oni biti ispitani u tom postupku za 2 mjeseca ili za 3 mjeseca. Zašto 100 svjedoka ako njih 90 govori jedno te isto? E sad gledajte, tu naravno sad ulazimo malo detaljnije u struku. Naravno da treba biti vrlo pažljiv oko prihvaćanja, odnosno neprihvaćanja dokaznih prijedloga. Tu je stvar na sucu da odvaže i da vidi jesu li mu ti svjedoci potrebni ili mu ti svjedoci nisu potrebni. Ja se slažem da ima situacija gdje se dokazni prijedlozi olako prihvaćaju. To je sasvim jasno. To mi vidimo kad radimo, ja bih rekao, svaki dan predmete na sudu. Međutim, ima situacija kada morate provesti neke dokaze i kada morate ispitati te svjedoke i onda taj postupak naravno mora trajati. Jedan od razloga što se obično kaže da je razlozi dugotrajnosti postupka su neaktivnost suda, to jest da se ne radi onako... Ili hiperaktivnost stranaka. Ili neaktivnost stranaka, jer često strankama nije u interesu, odnosno jednoj stranci pogotovo, da postupak bude brzo proveden. A onda imate hiperaktivnost stranaka gdje se stalno ponavljaju jedni te isti prijedlozi, iako su prethodni iz jednakih ili sličnih razloga već odbijeni. Kako tome stati na kraj? Je li treba li zapravo ovaj zakon postojeći o kaznenom postupku, mislim da do sad imao koliko 10-12 izmjena, treba li zapravo donijeti novi? Ili mijenjati ga svaka 2-3 mjeseca? Nije dobro mijenjati zakon svaka 2-3 mjeseca, to je sasvim jasno. Bi li trebalo ići na novi ili se može napraviti samo nešto s ovim izmjenama, to je pitanje za jedno malo detaljniju raščlambu. S obzirom na to koliko je promijenjeno sve do sada, neki kažu bilo bi bolje da ide novi zakon. Neki drugi kažu bilo bi bolje da se dosljedno primjenjuje ovaj zakon koji je, jer se i to može, i tu se mogu neke stvari popraviti. Sada idu izmjene opet i mislim da će sad te izmjene uspjeti barem u jednom dijelu popraviti to da... Kojem? Da se pa izmjene su vezane uz zahtjeve za izuzeće, da se to može brže da se raditi. Da se s tim ne manipulira. Tako je, pa je oko ponovnog izvođenja jednih te istih dokaza, da ne mora se svaki puta pozivati svjedoka, nego da se može pročitati taj iskaz u većem broju situacija nego što je to do sada. Tako da će te neke stvari, mislim, ipak biti bolje kada se donese. Govorimo o ovom kaznenom segmentu. Što ćemo dobiti sa Visokim kaznenim sudom? Dakle, u saborskoj raspravi je rečeno, bar od strane SDP-a, da je taj Visoki kazneni sud apsolutno nepotreban, jer kad su u pitanju kazneni predmeti, da je zapravo postojeći sadašnji Vrhovni sud, čiji ste vi, jel da, član, sasvim ažuran i da je najmanji broj predmeta zapravo iz kaznenog prava da se vodi neki dugotrajni proces i da se jako puno čeka. Da, jedan put se kaže to, a s druge strane se opet ističu ratni zločini koji se vode jako dugo i ovi postupci koji se stalno ponavljaju itd. Prema tome, ja ne volim kada se postupanje pred sudom, mislim ja ne volim, nije dobro kada se postupanje pred sudom koristi u političkoj areni. To ne valja nikako. Visoki kazneni sud, ta ideja stara je barem 12 godina. I ona je napravljena zato da se Visoki sud pozicionira tamo gdje treba biti. A to je da radi samo pravo, a ne i činjenice. Niti jedan Vrhovni sud u našem okruženju, da ne kažem u zapadnoj civilizaciji, nema nadležnost u kaznenoj sferi sudovanja kao što ima Vrhovni sud Republike Hrvatske. A on mora raditi i činjenice i pravo. To ne samo da nije higijenski, nego i nije primjereno ulozi Vrhovnog suda. Prema tome, sve činjenice bi prije nego što dođu na Vrhovni sud trebale biti jasne u kaznenoj grani sudovanja, jednako kao što su i u građanskoj pravi sudovanja. Jer u građanskoj pravi sudovanja vi na Vrhovnom sudu se rade samo izvanredni pravni lijekovi. Jednako tako treba biti i u kaznenom pravu.
Neki onda tvrde šta će onda raditi Vrhovni sud. To sam vas mislio pitati, da. To je dobro da ste pitali, zato što to obično tvrde oni koji ne poznaju zakon. Jer će Vrhovni sud onda raditi izvanredne pravne lijekove i svaki taj predmet koji se na visokom kaznenom završi će biti podložan da okrivljeni može podnijeti zahtjev za izvanredno preispitivanje pravomoćne presude, a to sada nije moguće protiv odluka Vrhovnog suda koje on donosi u drugom stupnju. Prema tome, i na taj način će se ujednačavati pravo. Kada se govori o ujednačavanju prava, onda se ujednačava pravo, a ne ujednačavaju se činjenice, jer je činjenice nemoguće ujednačiti. Prema tome, na taj način će Vrhovni sud imati onu svoju pravu ustavnu zadaću po onome konceptu koje smo mi i predložili i osmislili i već 12 godina nastojimo da se on osmisli, da Vrhovni sud se stavi u poziciju u kojoj mu treba pripadati ne samo u našem sustavu, nego u kojemu pripada u svakom pravnom, ja bih rekao, civiliziranom sustavu. Jesu li opravdana strahovanja da će to zapravo još neke procese učiniti dugotrajnim, jer sad nakon županijskog pa visokog kaznenog postoji još instanca, dakle i vrhovnog? Neće, zato što kada Visoki kazneni sud donese odluku, onda će ta odluka biti pravomoćna. Čim je pravomoćna, je izvršiva. Dakle, može se krenuti u njeno izvršenje. A Vrhovni sud će onda razmatrati zahtjeve za zaštitu zakonitosti i zahtjeve za izvanredno preispitivanje pravomoćne presude, isto onako kako ih razmatra i sada. I gdje je još jedna instanca, Ustavni sud, koji je do sada čak odlučivao u pritvorskim predmetima. Dakle, da li se nekog treba pustiti ili ne iz pritvora? Ustavni sud ima strogo određenu nadležnost. On odlučuje o tome je li odlukom o istražnom zatvoru nekome povrijeđeno pravo na slobodu ili pravo na obrazloženu sudsku odluku. I on, Ustavni sud je izvan sudbene vlasti. Ustavni sud ne spada u pravosuđe. Ustavni sud nije dio sudbene vlasti, ali ima svoju zadaću oko ustavnosti, to jest povreda ustavnih prava, vezanih pa čak dakle, i uz konkretne sudske odluke. I Ustavni sud radi tu svoju zadaću, nekad kaže jest povrijeđeno je pravo, što je sasvim normalno, a nekad kaže da nije. Da, tu je naravno i pitanje broja sudaca i broja sudova. Obično se ističe da jedna Nizozemska sa 17 milijuna stanovnika ima 16 sudova, Hrvatska sa 4 milijuna ima, mislim, 75. To je točno. I obično se ističe da Hrvatska ima najveći broj sudaca na 100.000 stanovnika, čak 140, a jedna Finska ima samo 20. Da. Međutim, onda se ne pokazuje podatak koliko jedna Finska ima predmeta na sudovima, a to je 20 ili 30 tisuća, a Hrvatska ima 1.200.000. Prema tome, kako to objašnjavate? Da se Hrvati vole suditi ili što? Takav je pravni sustav. Na sud dolazi sve i svašta. Sad da ne idem do Australije, ali u ovim bližim zapadnim, takozvanim zapadnim demokracijama, u Finskom ili sve, ne ide vam sve na sud. Neke stvari se rješavaju ranije, što u upravnom, što u jednom u procesu mirenja, nagodbi. Ma dobro, mirenje i nagodbe za građanski postupak, to je to i nije toliko nije toliki opseg, iako je, naravno, bolje je riješiti prije nego što dođe na sud. Ali hoću reći da je naš sustav napravljen tako da sudovi imaju preširoku nadležnost. To bi trebalo tu napraviti jedne korijenite promjene da se onda na sud dođe. Zašto se u 30 godina zapravo nije napravilo nešto da se izbjegne to, kako ga zovu, bagateliziranje sudovanja? Dosta je napravljeno i u prekršajnom postupku je napravljeno dosta zato što su te neke stvari pojednostavljene i zato smo dobili višak prekršajnih sudaca koji su onda sad raspoređeni, pod navodnici, na redovne sudove da oni rade i ove druge predmete. Tu je dosta napravljeno i tu se vidi da ima pomaka. Međutim, ovo što vi kažete, tu bi trebao napraviti jedan zahvat koji bi išao vrlo široko i vrlo duboko. A i trebalo bi promijeniti našu svijest oko svega toga da nije sve za sud.
ali ljudi koliko god su nezadovoljni i koliko god postoji taj dojam o negativnosti, opet svi idu na sud. Moraju li baš mjesta od 6,5-7 tisuća stanovnika imati sudove? Je li to razumno? Je li to ekonomično uopće? Neki argumenti su otprilike ako im ukinemo sud, ako im ukinemo poštu, onda će ljudi iseliti. Sad se odjednom osnivanje sudova doživljava novih kao demografska mjera. Je to malo prenaivno? Tu ste sad ušli u jedno područje koje je, ja bih rekao, gotovo pa potpuno političko. Jer mi znamo da je osnivanje i neosnivanje suda ovisi o političkoj volji i ovisi o političkoj snazi onoga tko neki sud želi osnovati ili ne želi osnovati. Kada se gleda razumno i kada se gleda po broju predmeta i po svemu, naravno da nam ne treba toliki broj sudova. Međutim, dajte vi sad probajte u Saboru to progurati. Puno je lakše progurati osnivanje nego ukidanje. Ovo osnivanje se traži, rekao sam već, 12 godina za Visoki kazneni sud i to osnivanje je više nego potrebno. No, kad smo kod Vrhovnog suda, dakle, još jedno pitanje. Dakle, postojeće ustavno rješenje je da predsjednik zapravo predlaže sud predsjednika Vrhovnog suda. Je li to vama prihvatljivo? Danas je objavljena odluka Suda Evropske unije. Baš da. Danas je objavljena. Gdje je bilo rečeno da činjenica sama za sebe da predsjednik Republike imenuje ili predlaže. Da. Ovdje samo predlaže. Da. Pa čak i imenuje predsjednika Vrhovnog suda sama za sebe ne mora značiti da je ugrožena neovisnost pravosuđa. Važan je postupak koji tome prethodi. Vi imate angloameričke zemlje gdje je imenovanje sudaca gotovo pa u potpunosti prepušteno u ruke političarima, ali političari moraju slijediti ono što im predlože stručna tijela. Razno razni sudski komiteti, odnosno sudska vijeća, povjerenstva i tako dalje. Prema tome, važno je kako je sustav postavljen. Imenovanje predsjednika, odnosno izbor predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske bio je predmet razmatranja u GRECA. Dakle, čiji ste vi predsjednik? Čiji sam ja predsjednik i u čijem izvještaju ja nisam sudjelovao, ali sam ga pročitao kad je doneseno i smijem ga tumačiti, naravno. Da. To mi je čak i dužnost kao predsjednika GRECA. Gdje je bilo rečeno da se mora dati veća uloga Državnom sudbenom vijeću, da postupak mora biti transparentniji nego što je bio do sada i da postupak mora uključivati vrijeme u kojem će se omogućiti izjašnjavanje, odnosno komentiranje tog prijedloga. A ne kao što je bilo do sada, ne u ovom posljednjem primjeru, nego u onim prijašnjim primjerima, da smo prijedlog predsjednika dobili utorak, u srijedu smo morali održati opću sjednicu Vrhovnog suda, u četvrtak to sve poslata, u petak je bilo glasovanje. Dakle, to ne valja i zato je GRECO izdao tu preporuku. Izmijenjen je zakon u nekoliko gdje je uvedena uloga Državnog sudbenog vijeća. GRECO je razmatrao i nije baš sasvim zadovoljan s tim, zato što je, vrlo jednostavno rečeno, uloga Državnog sudbenog vijeća tu svedena na ulogu poštara. Dakle, da prima prijave, da ne daje o tome nekakvo svoje mišljenje, da razgovara s kandidatom i da onda to šalje dalje. Prema tome, kod nas mi moramo voditi računa u kojem sustavu smo prije bili i na koji način su se stvari radile, pa onda zato trebamo postaviti ljestvicu standarda što je više moguće. Dakle, treba biti transparentno i treba više biti uključena struka u sve to. I onda će taj izbor ostavljati bolji dojam u javnosti nego što ga ostavlja sad. Naravno da bi bilo najbolje da politika gotovo nema uopće ili ima vrlo malo utjecaja, kao što nema nikakvog utjecaja na imenovanje i napredovanje sudaca. Osim ona dva člana Hrvatskog sabora koji sjede u Državnom sudbenom vijeću.
Spomenuli ste dakle napredovanje sudaca, opet jedno istraživanje, 50%, 55% sudaca ispitanih rekli su zapravo da stručnost i rad nije uvjet u anonimnoj anketi napredovanja u sudačkoj profesiji. Nije li to poražavajuće? Je, to je poražavajuće. Sad, naravno, anketa je bila anonimna. Da. Vjerovatno se neki od tih sudaca su se javili pa nisu prošli, pa su i oni isto tako bili nezadovoljni, što je naravno sasvim zarazumljivo. Sada se mijenja metodologija, sada se mijenjaju okvirna mjerila i sada bi se trebalo napraviti takva metodologija i okvirna mjerila gdje će se u najvećem broju činitelja honorirati rad suca. Kako gledate na prijedlog da zapravo predsjednik Republike ili predsjednica Republike predlaže suce Ustavnog suda? Čujte, Ustavni sud nije dio sudbene vlasti. Da. Prema tome, to je sustav koji postoji kao takav. Hoće li se to promijeniti? Ne, to sa sudbenom vlašću doista nema nikakve veze, tako da tu ja nemam nikakav komentar. Da, bilo je dosta priče oko imovinskih kartica sudaca. Dakle, vi ste bili protiv toga da se objavljuju te imovinske kartice. Dakle, to sad funkcionira od 1. lipnja. Šta se tu strašno dogodilo ili kakvu ste vi konkretnu štetu imali od toga što se to... Mi nismo imali nikakvu konkretnu štetu od toga, zato što te kartice još nisu objavljene na mrežnim stranicama. Nisu objavljene na mrežnim stranicama zato što je Agencija za zaštitu osobnih podataka imala ozbiljnih primjedbi na to i zato što se sada radi prijedlog izmjena zakona o Državnom sudbenom vijeću gdje bi se trebalo reći koja je svrha objavljivanja imovinskih kartica. Najprije, kada se gleda poredbeno pravno, vrlo malo država ima taj sustav da je to na mrežnim stranicama. Vrlo često se izriče argument da svi ostali dužnosnici imaju, a suci bi onda isto tako trebali imati. Međutim, suci nisu svi ostali dužnosnici. Jer sucine imenovanje i napredovanje sudaca ne ovisi o volji naroda. Pa da bi sad tu narod trebao imati i jednaku onu ulogu kao što ima i kod političara, odnosno kod zakonodavne pa izvršne vlasti. I nema, i to je dobro da nema, i ne smije imati. Imovinske kartice će se meni izgleda kao tako više služiti zato da se zadovolje ove nekakvi politički interesi, da se malo onda napravi ta nekakva ravnoteža na mjestu gdje se ravnoteža ne smije raditi, odnosno ne bi trebala raditi. A i mislim da će onda, s obzirom na tu dostupnost koja će biti na mrežnim stranicama, onda biti tu i nekakvih zloupotreba, jer će onda svatko tu moći to komentirati na jedan način na koji je neprimjeren. Inače, do sada su imovinske kartice bile dostupne i mediji su uvijek mogli dobiti. Mediji su uvijek mogli dobiti sve podatke o imovinskim karticama kad god su zatražili. Ja mislim da Državno sudbeno vijeće niti jednom medije nije odbilo da naprave uvid u imovinske kartice. Zašto sad to mora biti ovako, to je... Spomenuli ste narod. Kako u tom kontekstu, dakle, vidite ovu izjavu predsjednice Republike, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, gdje je zapravo ona sugerirala da bi pravosuđe više trebalo biti u službi naroda? Meni se nekako čini da to je rečeno u predkampanji ili u kampanji u ovim izborima. Sasvim je jasno da sud ne može suditi po volji naroda, niti po volji bilo koga. Sud sudi na temelju Ustava i zakona. I to je kraj priče. I to je kraj priče. Da. Evo, kad govorimo o medijima, dakle, svjedoci smo nekog svojevrsnog rata, dakle, medija i pravosuđa. Nije li zapravo apsurdno da mediji gotovo u pravilu gube procese u kojem je zapravo jedna od strana, u pravilu je to tuženik, sudac? Tužitelj. Tužitelj. Novinari su obično tuženi. Da, obično su novinari tuženi. Da. To opet suca treba naći jednu ravnotežu. Ja znam da su ove nekakvi postupci gdje su dosuđene te nekakve naknadne štete bile izvan razumske. Na kraju krajeva to je rekao i Europski sud za ljudska prava, da je onih 50.000 previše, jer to ne odgovara uopće razmjeru nekom koji je postao u tom predmetu. Mediji smiju istraživati, mediji smiju kritizirati. Bitno je samo kakvim riječima se služe. Bitno je da to nije uvredljivo. Sa izričajima koji su jasno uvredljivi.
Uh-huh. Vi možete mene uvrijediti ovdje vrlo lijepo i smješkati mi se u lice i reći mi svašta, a da to bude sa jednim lijepim izborom riječi ili sa nekakvim, ajmo reći, redovnim izborom riječi, a možete uključiti psovke i vulgarne izraze. Uh-huh. Ako koristite psovke i vulgarne izraze, onda to naravno nije način na koji se treba komunicirati u javnosti i naravno da zato treba snositi odgovarajuće posljedice. Ako se optuži nekog za nekakvu korupciju ili sve bez ikakvih dokaza i to se ispostavi da je lažno, onda naravno da se za to treba odgovarati. Ali ako objavite intervju, oprostite gospodine Močela, s jednim političarem, dakle, koji kaže da je Državno sudbeno vijeće korumpirano i onda se javi nekakav tip, nekakav sudac koji zapravo nikoga nije spomenuo ni imenom, ali on je osjetio strahovite duševne boli i onda novinar, odnosno nakladnik, mora odgovarati, platiti 50.000 kuna. Što uopće nije spomenut čovjek? Pa nismo mi valjda novinari krivi što se ovaj prepoznao kao takav. To je konkretan predmet koji je tako završio. Ja bih samo, sad evo, da, sad smo baš na tom terenu, nije se javio nekakav tip. Da. Javio se sudac koji je član Državnog sudbenog vijeća. Jedino koji, dobro, čujte, on se javio i on je to pokrenuo. Prema tome, to je njegovo pravo. Zašto nisu drugi? To je opet njihovo pravo. Prema tome, on je iskoristio pravo koje ima. Tu je donesena odluka kako je donesena i naravno da postoje sad i drugi mehanizmi da se vidi je li to baš onako kako je trebalo biti ili nije. Na kraju krajeva postoji i Ustavni sud i Europski sud za ljudska prava. Da, ili činjenica da se čak odvjetnica uspije izgubiti proces zato jer je upozorila da sutkinja sudi sporo i onda je to argumentirano da mora platiti novčanu kaznu jer je nanijela duševne boli, uznemiravala. Pa je li to ipak ne bili suci, ne bi smjeli biti svete krave, za Boga mila? A nisu suci svete krave, mi vidimo da ih se kritizira i kad treba i kad ne treba. Naravno da treba kritizirati i mediji trebaju kritizirati, odnosno izvještavati o sudskim odlukama i nekad ih trebaju naravno i komentirati. Ti komentari ne bi nikad trebali ići u smjeru kako treba suditi. Za ovaj konkretan predmet ja vam ne mogu tu ništa sad pametnije reći zato što je ta odluka donesena. Ne znam čak ni je li pravomoćna ili nije pravomoćna. Ali ako nije pravomoćna, onda ćemo vidjeti ishod. A ako je pravomoćna, opet postoji slijed da se to napravi. Međutim, moram reći da mi imamo primjere da je donesena prvostupanjska odluka i da se onda je to bilo jako prisutno u medijima i onda nakon toga više se nije desilo ništa. Nakon toga je drugostupanjski sud preinačio prvostupanjsku odluku gdje je usvojen tužbeni zahtjev i preinačio na način da se tužbeni zahtjev odbija. To nismo našli u medijima. Da. To se razumno pretpostavlja, pa samim tim po nekim novinarskim kriterijima i nije neka vijest. Ali kad govorite o uvredama, nije li zapravo praksa i europska i neke konvencije idu u tome, koliko sam ja razumio, da je čak i uvredljiv ton kad je u pitanju javna osoba, političar ili nešto što se ne mora nužno sankcionirati? To je točno, ali to govori o javnim osobama. A mnogi suci nisu javne osobe. Mnogi suci nisu javne osobe. Prema tome, tu treba opet postaviti jednu granicu, jer svako takvo komentiranje osobe suca ugrožava neovisnost i samostalnost ne samo tog suca, nego i sudbene vlasti u cjelini. A ovo je vrlo zanimljivo što ste spomenuli, što je medijima zanimljivo. Medijima, ja sasvim razumijem da je medijima zanimljivo krv, znoj, suze, to je jako zanimljivo i svi ljudi će više čitati negativne vijesti i vijesti u kojima je naslov katastrofa, skandal, sramota, sumrak, nego neke pozitivne vijesti. Da. Međutim, meni se čini da bi mediji trebali objavljivati uravnotežene informacije. Dakle, ne samo loše, nego i dobre. Ja nisam radio konkretnu raščlanu, ali vi nemate puno izvještaja medijskih o sudbenoj vlasti koje govore o dobrim stvarima. Da, zato jer se to, gospodine Močela, pretpostavlja. Dakle, nije vijest kad sunce iziđe, nego je vijest kad je pomrčina, je li tako?
Da, ali bi se trebalo objaviti i u ono vrijeme kad je oblačno i kad sunce sije. Da. Dakle, to je isto vijest. Na kraju krajeva, ako već baš hoćete, vremenska prognoza se objavljuje danas sve što se tiče vremenske prognoze. Pa ne bi bilo loše objaviti sve što se tiče. I svaka izgleda kao sudnji dan. Da. Ali dobro, to nije tema. Spomenuli ste ova kaznena djela protiv časti i ugleda. Nisam ni znao dok nisam pročitao intervju sa gospodinom Sesom, dakle predsjednikom Vrhovnog suda, koji je u polemici sa Zdravkom Mamićem, koji ga optužio za korupciju, na pitanje zašto ga ne tužite, kaže, razlog je dosta banalan. To nije kazneno djelo u susjednoj Bosni i Hercegovini. Da. I Hrvatsko novinarsko društvo misli da bi zapravo ova kaznena djela uvrede, klevete trebalo izbaciti iz kaznenog zakona, pa oni koji se osjećaju oštećenim, nek to u građanskoj parnici razriješi. Kazneno djelo sramoćenja je, hvala Bogu, izbačeno. Teško sramoćenje. Prijedlog je da se izbaci. Da, još nije. Da se izbaci, još nije. Ustav štiti čast i ugled. Prema tome, to je ustavna kategorija. Sve što je ustavna kategorija i što ima određenu jačinu, a mislim da čast i ugled ima tu jačinu, da uključuje i kazneno-pravnu zaštitu. Mi se možemo povesti, ako je politička odluka da se povedemo za primjerom Bosne i Hercegovine, vjerovatno će političari tako odlučiti. Međutim, poredbeno pravno, Bosna i Hercegovina je jedina država u okruženju i u istočnoj Europi, pa čak i u zapadnoj, kada govorimo recimo o Austriji, Švicarskoj i Njemačkoj, koja nema uvredu i klevetu kao kazneno djelo. Osim toga, uvreda i kleveta nije namijenjena za novinare. Uvreda i kleveta je namijenjena za sve koji vrijeđaju druge i koji za druge iznose laži. I novinari su tu u jednakoj poziciji kao i svi drugi. I ne mogu novinari biti zaštićeniji od drugih. Bez obzira na to što oni rade. Jer svoj posao moraju raditi sukladno zakonu. Da. A mogu li suci biti zaštićeniji od drugih građana? Recimo u obrazloženju, dakle, u slučaju gospodina Turudića, te su najprije bili po njemu krivi. Kriva je policija, pa su krivi poštari, a onda je u njegovu obranu stao i ministar Bošnjaković koji je rekao, citiram, radi se o renomiranom sucu koji je sudio u velikim procesima, ja ga dobro poznajem, a brza vožnja se može dogoditi svakome. Ne znam, može se dogoditi samo onom ko brzo vozi, jel tako? Da, naravno. A to može biti svaki vozač. Da. Predsjednik Vrhovnog suda je pogledao spis, pogledao je snimku onoga što je rečeno i nakon toga je rekao da nema i zaključio da nema uvjeta za stegovni postupak. A imate li vi neki etički sud? Mi imamo kodeks sudačke etike i svatko, dakle i vi i bilo tko drugi, ko smatra da je neki sudac prekršio kodeks, može tražiti od sudačkog vijeća. To je 17 sudaca koji sjedi na svakom županijskom sudu. Može tražiti izjašnjenje o tome i mišljenje je li sudac nekim konkretnim postupkom prekršio sudački kodeks. To nije vezano uz stegovnu odgovornost, nego je vezano dakle uz povredu kodeksa. To može raditi svatko. Do sada nije zatražio nitko. Je li to ikad zatražio? Je, kako je. Ne, je. I koliko puta se to... Pa bilo je situacija da je utvrđeno da je povrijeđen kodeks. Mi imamo takvih situacija. Je. Nema ih mnogo, jer takvih zahtjeva nema mnogo. Zašto ih nema mnogo? Možda ljudi ne znaju da se to može tražiti. Ali, molim lijepo, ta mogućnost u našem zakonu, u našem sustavu postoji. I ja, evo, pozivam svakog ko misli da je postupkom nekog suca povrijeđen kodeks bilo u sudnici zbog svog odnosa, zbog odnosa suca prema njemu ili izvan sudnice, može podnijeti zahtjev sudačkom vijeću da se utvrdi je li počinjena povreda kodeksa. Ne ulazim u to je li baš na ministru da ocjenjuje da li je neki sudac renomiran ili nije, ali isto tako kad je već potakao to pitanje, u čemu je taj renome, ako je, na primjer, meni je bar poznato, u arbitražnoj odluci, dakle, u slučaju INA MOL, koja Hrvatsku košta 40 milijuna eura, dakle, 300 milijuna kuna, otprilike svega 100 milijuna kuna manje od onoga što traže učitelji koji su u štrajku, izrijekom navedeno da je sudac bio pristran, dakle, gospodin Turudić. Gdje je tu odgovornost? To je odluka arbitraže, odnosno tri arbitra koja su tako odlučila, čujte, ja to ne mogu komentirati, jer ja kao prvo nisam niti sudjelovao u tom postupku. Ali molim lijepo, oni su to tako odlučili. No, ja sam samo rekao koliko o renomeu. Da, dobro. Čujte, renome je uvijek podložan i uvijek subjektivne prirode. Znate, vi mislite da netko ima renome, netko drugi misli da nema i
ali činjenice govore drugačije. Neke činjenice govore tako, a druge činjenice govore onako. Da. Dakle, uvijek je sve pitanje ravnoteže. Da. Još jedna stvar koja je u javnosti jako puno problematizirana, dakle, to je ta, dakle, da sudske odluke su u jednom, dakle, slučaju drugačije. U istovjetnim slučajima imamo različite odluke. Gdje je tu uloga Vrhovnog suda i u kojoj je fazi ova priča o oglednim presudama? Dakle, da se donese presuda Vrhovnog suda koja bi bila obvezujuća za sve iste slučajeve tipa slučaja Franak ili da dalje ne nabraja. Dakle, gdje ste vi s tim sada? Ogledni, to je sad došlo na Vrhovni sud, ogledni postupak je, dakle, u parničnom postupku, nije u kaznenom, nego je u parničnom postupku i tu će biti donesena odluka koja će onda snagom svog argumenta i po zakonu djelovati i na sve situacije koje su pravno jednake. Dakle, moraju biti pravno, a i činjenično moraju biti da se mogu poklapati, odnosno preklapati. I to je jedan dobar alat, jer se na taj način onda tisuće drugih predmeta može riješiti vrlo brzo i vrlo djelotvorno. Kada se govori o ujednačavanju sudske prakse vezane uz kazneno sudovanje, to smo rekli ono malo prije, da se ujednačava pravo. U kaznenom pravu je vrlo teško naći dva postupka koja su jednaka. To je vrlo teško. Zato što kada se naravno riječ o različitim osobama. Pa čak i kad je riječ o istoj osobi, jedan postupak može imati sasvim druge činjenice od ovog postupka koji slijedi. Prema tome, tu je pitanje procjene svih okolnosti. Kada se govori o ujednačavanju kazni, onda tu treba biti vrlo oprezan, zato što lako možemo doći u situaciju da ujednačavamo kruške i jaja. Da. I jaja. Da. Jedno i drugo su hrana, ali teško ih ujednačiti. Je li tako? Zakon predviđa 9 grupa okolnosti o kojima se treba voditi računa kad se izriče nekakva kazna. To se ne radi uvijek onako kako se bi trebalo i ta obrazloženja nisu uvijek dobra. I mi nastojimo na Vrhovnom sudu upozoravati niže stupanjske sudove na to. Međutim, ima jedna druga stvar kada se govori o ujednačavanju sudske prakse. Zakon propisuje velike razmjere. Recimo, imate razmjer kazne od 1 do 10 godina. Za 1 godina se daje za najblaže moguće oblike ili za blage oblike tog kaznenog djela, a 10 godina je za najteže oblike. A 4 godine i 11 mjeseci, ako mislite da ovaj baš ne mora u pritvor? To je jedan prigovor koji, kako bi se to reklo, sigurno pije vodu, jer je vrlo teško obrazložiti zašto ne 5, odnosno zašto ne 4 godine i 10 mjeseci. Da. Evo, pri kraju smo emisije. Dakle, vi ste, rekli tijekom emisije, vi ste predsjednik GRECO-a, Antikorupcijskog odbora Vijeća Europe. Je li vam se Hrvatsko povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, dakle, u slučaju dostave dokumenata od strane Hrvatske vlade, je li vam se obratilo kao što je predsjednica povjerenstva najavila u javnosti? Je, mi smo dobili to i to će biti raspravljano izvještaj za Hrvatsku oko 5. evaluacijskog kruga koji se tiče sprječavanja korupcije u izvršnoj vlasti. Će biti u prvom tjednu prosinca u utorak. Će biti na sjednici i nakon toga će biti donesena odluka. Ja neću sudjelovati u tome jer zbog dojma nepristranosti predsjednik GRECO-a koji je iz države čiji se izvještaj razmatra ne sudjeluju u tom izvještaju. Tako da ja ne sudjelujem niti u jednom izvještaju Hrvatske, ali naravno da taj izvještaj, kad on bude gotov i kad bude objavljen, vidim i čitam kao i svako drugi i dužan sam upozoriti na to da se te preporuke moraju provesti, kao što se mora provesti preporuka iz 4. kruga u odnosu na naš Sabor, koji već 7 godina nije donio kodeks za zastupnike. A to mora napraviti. Ja ne znam zašto je problem donijeti kodeks u 7 godina. Preporuke su obvezujuće, ali kakve su sankcije? Sankcije su takve da se vrši takozvani pritisak jednakopravnih, to se zove peer pressure, i sankcije su prvo na stručnom
nivou, a kasnije onda naravno se može uključivati i politički nivo, odnosno pismo ili predsjedniku sabora ili predstavniku države i tako dalje. Prema tome, svaka država koja u GRECU, a njih ima 49, je potpisala da će provesti preporuke. Prema tome, ako si potpisao da ćeš provesti preporuke, onda je pristojno da održiš obećanje. Da. Vi ste vidjeli taj dopis koji je povjerenstvo za odlučivanje? Niste. Vidio sam u medijima. Samo u medijima. Sam vidio u medijima, da. A čujte, što će biti na plenarnoj sjednici, ja ne mogu nagađati. Da. Kako uopće ocjenjujete dosadašnji rad, dakle, ovoga GRECA? Koliko ste vi efikasni? Koliko države surađuju? Neke države surađuju više, neke surađuju manje. Međutim, sve države nastoje provesti preporuke. Mi imamo... Čuli smo Hrvatska baš ne u pitanju... U ovom ne. U ostalim primjerima je Hrvatska u prva tri kruga, je Hrvatska imala od 32, je provela 31,5 preporuku. Međutim, Hrvatska ima smanjenje u postotku provedenih preporuka kao i mnoge druge države. Zašto? Zato što smo uključili u nadgledanje i nadzor političare. Prvo je bilo financiranje političkih stranaka, pa je onda bilo sprečavanje korupcije u parlamentu i sad je sprečavanje korupcije u izvršnoj vlasti i tu primjećujemo da se postotak provedenih preporuka smanjio. Da. Kad gledamo priču o Hrvatskoj i hrvatskom pravosuđu, imate li vi dojam da je ulaskom zapravo Hrvatske u Europsku uniju, da je zapravo situacija s pravosuđem krenula prema nizbrdo? Iz jednostavnog razloga, ušli smo u Europsku uniju, nisu nam nametnuli monitoring kao Rumunjskoj i Bugarskoj i sad možemo po starom. Rumunjskoj je nametnut monitoring, pa sad od GRECA imaju takozvani ad hoc postupak da. Zbog kršenja nekakvih temeljnih postulata neovisnosti, samostalnosti sudbene vlasti. Od ulaska u Europsku uniju broj predmeta riješenih se povećava, broj neriješenih predmeta se smanjuje, vrijeme trajanja postupka se smanjuje, međutim dojam se pogoršava. Zašto je tome tako? Vidjet ćemo iz razno raznih razloga. Neke smo pokušali danas otvoriti. Međutim, ono što jest od ulaska u Europsku uniju, ova, ja bih rekao, politička potpora borbi protiv korupcije, a ona uključuje ne samo procesuiranje i kažnjavanje, nego još više spriječavanje da se uopće do toga desi, se je nekako, neću reći izgubila, ali je manja u javnosti. Jenjava. Da. Da. Evo, na samom kraju, ako su, dakle, govorimo o broju predmeta, broju sudaca, jedno pitanje koje se postavlja, ako su suci zauzeti u toj mjeri, ako imaju toliko postupaka, kako suci, poglavito suci Vrhovnog suda, imaju toliko vremena za druge aktivnosti? Dakle, jedna od ideja koja je bila zapravo da se vama ograniči, da vam primanja sa strane s kojim se bavite ne mogu iznositi više od 50% plaće. Svi ti suci koji sa strane rade puno izvršavaju svoje zadaće na Vrhovnom sudu. I imaju rezultate rada kao i oni koji ne rade. Prema tome, na njihovom je da odluče hoće li raditi dodatno ili neće dodatno raditi. Stvar je u tome da moraju napraviti svoj posao koji trebaju raditi na Vrhovnom sudu i svi ti koji, pod navodnicima, zarađuju sa strane, a zarađuju samo na edukacijama, na ničem drugom, jer na ničem drugom niti ne smiju, ili na pisanju, ispunjavaju svoju zadaću na Vrhovnom sudu. Recimo, ne smiju biti arbitražni sudci u sporovima, recimo, unutar Hrvatskog nogometnog saveza. Ili smiju? Ako ih savez angažira? To je pitanje za kodeks. To je pitanje za kodeks i to je dobro pitanje za kodeks. Ali ja znam da neki suci jesu članovi arbitraže i onda oni, naravno, u tim arbitražama, ali ne za nogometni savez, nego za neke druge stvari, sudjeluju. Unutar gospodarske komore. Ja znam da su neki suci tražili od Državnog sudbenog vijeća mišljenje za to jesu li njihove izvan sudske aktivnosti u skladu s kodeksom i u skladu sa zakonom i Državno sudbeno vijeće je tu svoje mišljenje dalo. Da. Eto, to bi bilo to za večeras. Najavili ste ovo istraživanje, pa kad budu rezultati, valjda se onda možemo ponovo sresti da prokomentiramo to istraživanje. Vrlo rado, hvala lijepa. Vi vjerujete da će to istraživanje koje vi budete radili biti povoljnije za vas? Mi vjerujemo da će nam to istraživanje dati rezultate na temelju kojih ćemo mi onda moći donijeti odluku da budemo, što napraviti da budemo bolji.
Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam lijepo, gospodine Mrčela, što ste bili gost za Jedan televizije. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo u četvrtak u 20 sati i 5 minuta.